Otišao je i Nijaz Alispahić, književnik, dramaturg, umjetnik, mislilac, aktivista. Sjajno je pisao i vrlo direktno o političkoj stvarnosti. Sve ono sa imenima i prezimenima. Pa, pjesnik, kritičar, esejist, TV i pozorišni režiser, pripovjedač. U prijevodu komplet i više od toga intelektualac. 9 knjiga, 10 pozorišnih drama, 4 dramatizacije, 100 tekstova, 10 prvih najvećih nagrada. Važno vam je reći da je on sve stvorio i ostvario u Tuzli. Širom otvorena vrata Beograda i Sarajeva njemu jesu značile, ali odabrao je Tuzlu. Postići sve ovo iz Tuzle, često podcijenjene od glavnih gradova, znači da je to tek uspjeh. Otac je 2 djece, Fatmira Alispahića, na jeziku i po oštrini na oca, i Selme Alispahić, glumice, rediteljke, prvakinje, na oca po blagosti. Nikada se nisam zanosio niti vjerovao da umjetnost može promijeniti svijet, ali može donijeti nešto što je vrlo moćno, može poslati krik koji ostaje vječan. Sve što sam imao dao sam ljepoti u srcima drugih, a to je moje srce. Ovo su riječi jednog od najpoznatijih književnika i dramaturga koje je Bosna i Hercegovina imala. U 84. godini života preminuo je Nijaz Alispahić. Cijenjeni Alispahić rođen je u Kozluku u općini Zvornik. Studije jezika i književnosti završio je u Beogradu, a postdiplomske studije u Sarajevu. Karijeru je započeo kao dramaturg i umjetnički direktor Narodnog pozorišta u Tuzli. Osim teatarskog angažmana, davne 1973. godine u Gradačcu pokreće književnu manifestaciju Kikićevi susreti. Alispahić je autor brojnih književnih dijela, među kojima se ističu Vatre stišane pjesmom, Došli su rat, Sihirbaz, ali i brojnih drama poput Zmaj od Bosne, Hasanaginica, Aska i Vuk. Djela su prevođena na više stranih jezika, a njegovo ime nalazi se čak i u antologiji Bošnjačke pripovjetke 20. stoljeća te antologiji BH drame 20. stoljeća. Kćerka Selma krenula je očevim stopama, prvakinja je drame Sarajevskog ratnog teatra, dok je sin poznati novinar Fatmir Alispahić, koji se emotivnom porukom oprostio od svog oca. Ja ne mogu govoriti o njegovom književnom dijelu, mogu govoriti o tome da sam imao sjajnog oca, koji je meni i mojoj sestri Selmi od djetinjstva, od života pravio čaroliju. Brižan, nježan, maštovit, sjajan. Sve te godine, a 50 je i nekoliko, mi smo prelijepo živjeli uz mog oca Nijaza. Nijazov rad višestruko je nagrađivan. Dvostruki je laureat nagrade Ivo Andrić za najbolju pripovjetku za 1983. i 1989. godinu, a trostruki je laureat nagrade Udruženja pozorišnih kritičara i teatrologa Bosne i Hercegovine za najbolju dramatizaciju dijela Derviš i smrt 1989. godine. Direkcija festivala MES mu je 2021. godine uručila priznanje Zlatni Lovorov vijenac za doprinos umjetnosti teatra. U jednom stihu Nijaza Alispahića kaže: insani su čuprije. Toliko umjetnosti i znanja u jednom čovjeku, Bosna i Hercegovina se treba ponositi likom i djelom Nijaza Alispahića. Samo iza velikih ljudi ostaju ovako brojne nagrade. Hvala ti Alispahiću na kriku koji si ostavio. Vječno ćeš ostati u našim srcima.